Dobro večer i dobrodošli u naš novi video. U ovom videu pokazat ćemo vam kako nacrtati liniju u SolidWorksu koje su zadane preko svojih brojčanih vrijednosti koordinata tačaka koje su upisane u program Excel. Te podatke iz Excela prebacit ćemo u SolidWorks i na osnovu njih kreirati odgovarajuće linije. Prebacimo se na upper face, selektujemo ove tri kolone, idemo na File, Save As, promijenimo mjesto pohranjivanja ovog podatka, na primjer desktop, save, promijenimo tip fajla, naravno txt file, promijenimo naziv fajla i ovaj postupak ćemo primijeniti na sve tri linije. Ove tri linije koje čine konturu i središnju liniju ovog aerodinamičkog profila. Pa primijenimo i na ostali tri ovo. Ulazimo u SolidWorks, idemo na ribbon traku i izabiramo curve tool XYZ rows i nađemo sada taj snimljeni file. Naravno moramo uključiti prikaz i txt fajlova jer neće odmah biti prikazani. Ovdje se ovo moglo ljepše memoricati imen, odnosno imenovati, ali eto, nema veze. Ovdje sad nastupa problem iz razloga što u txt fajlu moraju biti umjesto zareza tačke. A to ćemo riješiti na sljedeći način. Ulazimo u snimljeni taj txt fajl, open, selektujemo sve, idemo na format, pardon, edit, replace i sada umjesto tačaka stavimo da su, umjesto zareza stavimo da su tačke. I taj postupak ponovimo tri puta za svaki file txt. Vraćamo se u SolidWorks. Idemo opet sada na ovo. Istu ribbonsku traku i sada nađemo, opet uključimo prikaz txt fajlova i nađemo odgovarajuće fajlove. I sada vidimo da se prikazala ta linija žutom bojom. Ponovimo to i za ostale dvije linije. Isti postupak. Kada smo to uradili, ulazimo u odgovarajuću ravninu, evo na primjer front plane. I sada, svejedno, idemo u front plane ipak i označimo odgovarajuće krive linije
i convert entities pretvorili. I sada one su konturne linije od kojih ćemo dobiti taj konačan oblik ovog aerodinamičkog profila. Idemo mid plane i 30, to je to. Možemo isključiti prikaz ovih linija. I to je to, naše aerodinamičko krilo. Vidimo se u sljedećem videu.